Dobro večer, dobrodošli na još jedno druženje u Bhakti Yoga centru. Družimo se u serijalu Bhagavad Gita. Oprostite vi koji nas pratite preko prenosa živo zbog kašnjenja. Danas nas je ovdje jako puno i onda dok se ispozdravljamo i to malo to traje dok namjestimo sve. Ali evo, tu smo. Danas smo došli do 7. poglavlja i drago mi je kad ljudi koji ne dolaze često dođu baš na početak poglavlja, onda je puno lakše nego kad lovite treći, četvrti dio ili tako nešto. 7. poglavljem započinje ciklus od središnjih 6 poglavlja Bhagavad Gita koji se nazivaju Bhakti Yoga. Uvijek ponavljamo da je Bhagavad Gita podijeljena na ta tri dijela. Prvi 6 poglavlja Karma Yoga, središnji 6 Bhakti Yoga i zadnjih 6 Gyana Yoga. Karma Yoga znači povezivanje kroz djelovanje, kroz pronaći način kako djelovati u ovom svijetu, a da to djelovanje bude medij kojim se povezujemo sa svojom izvornom duhovnom prirodom i sa svojim božanskim izvorom, točnije sa božanskom osobom. Bhakti yoga znači povezivanje, yoga znači povezivanje, povezivanje kroz ljubavnu predanost, i karma yoga, odnosno gyana yoga znači povezivanje kroz njegovanje znanja. Prabhupada koristi termin cultivation of knowledge, kultivacija, njegovanje. Kultivacija, to koristimo često u poljoprivredi. Ali zapravo analogija je dobra, jer nerijetko se stanje svjesnosti ljubavnoj predanosti Bogu uspoređuje sa njegovanjem biljke puzavice predanosti. I u tom smislu kultivacija je isto u redu. Ali ja volim reći njegovanje. Dakle, njegovanjem znanja, stjecanjem znanja, analitičkim proučavanjem prirode, svijeta koje nas okružuje, fizičke, metafizičke realnosti. Dakle, ovih središnji 6 poglavlja su zapravo izuzetno značajni iz razloga što govornik Bhagavad Gita Krishna, koji je zapravo Bog osobno, vrlo personalno počinje razotkrivati sebe. Ali baš personalno. Jer ideja ljubavne predanosti se temelji na odnosu. Znači, ako ne postoji odnos, onda je teško govoriti o ljubavi i ljubavnoj predanosti. Ljubav prema sveukupnoj kozmičkoj kreaciji, ljubav prema ljubavi i ljubav prema svemu je generalan pojam ljubavi, ali ako ljubav nema svoje izvorište u osobnom odnosu, onda je jako teško govoriti o ideji voljenja svijeta, kreacije, svih živih bića. I to nerijetko može biti ideja, a ne stvarno iskustvo. I u tom smislu je ovo jako značajno, i posebno je značajno zbog toga što se Bhakti Yoga u vedskoj duhovnosti smatra zapravo kraljicom joge ili suštinom sveg nastojanja da dostignemo, možemo tako reći, duhovno savršenstvo. Također je zanimljivo da nakon prvog teksta koji ćemo uskoro pročitati, Prabhupada u komentaru citira 5 tekstova iz Bhagavat Purane, točnije iz 2. poglavlja 1. pjevanja, koje je moj duhovni učitelj nazvao znanost o duhovnoj svjesnosti, odnosno znanost o svjesnosti Boga, možemo tako reći, ili svjesnosti Krišne. I jako je zanimljivo, zato što, vidjet ćemo, Prabhupada inzistira na, ili inzistira, ne inzistira, već citira te tekstove koji vrlo sistematski objašnjavaju kako dostići tu duhovnu razinu svjesnosti koju nazivamo svjesnost Boga. Također bih htio reći da je izuzetno važno, meni je važno napomenuti da kada govorimo o ovim temama,
Možemo reći da jedan od mojih uzora, Hridananda Goswami, doktor znanosti iz Harvarda, objašnjava da svjesnost Boga je zapravo znanost. Nije puko vjerovanje. Dakle, nije nekakav ideološki koncept u koji grupa ljudi vjeruje, već se radi o znanosti. I meni je to jako znakovito zato što izvorna ideja znanstvene institucije koju nazivamo akademija dolazi od... Neko zna? Antičke Grčke, ali ko je prvi kao začetnik te ideje? Vjerojatno Sokrat, ali njegov učenik Platon je prvi koji je definirao taj pojam akademija kao institucija njegovanja višeg znanja. I kada je netko visoko obrazovan, onda ga nazivamo akademskim građaninom. Ali zanimljiv fenomen je, to sam govorio već u nekim predavanjima, zanimljiv fenomen je da izvorna ideja akademije, odnosno višeg obrazovanja, se temelji ponajprije na njegovanju znanja o razumijevanju bitka, odnosno jastva, i našeg stvarnog duhovnog izvora. Što je u biti jako, kako bih to rekao, nekom sinhronicitetu sa idejom vedskog duhovnog obrazovanja. I kad govorimo Veda ili Vede, onda govorimo o znanju općenito. Pojam znanja Veda se odnosi na svo znanje i ne samo na neku posebnu kategoriju znanja. A kad govorimo o svem znanju, onda govorimo o znanju koje se odnosi i na prirodne znanosti, na društvene znanosti i na duhovno znanje. I u tom smislu, kad diskutiramo o ovim temama, onda diskutiramo na način da teme o kojima govorimo postupno trebaju postati naše vlastito iskustvo. Dakle, ne samo nekakav filozofski koncept ili filozofsko-teološki koncept, možemo ga tako nazvati, već filozofija koja ima praktičnu primjenu. I kroz primjenu ta filozofija daje određeni rezultat. Rezultat u ovom kontekstu je da spoznajemo sebe kao duhovno biće koje je različito od tijela koje trenutno nastanjujemo i da spoznajemo svoj božanski izvor. I u tom smislu znanje koje stječemo kroz Bhagavad Gitu je namijenjeno tome da nas nauči kako prepoznati duhovnu realnost koja je stalno prisutna, koja je paralelna realnost ovoj koju živimo kao stvarnu realnost ili kao eksplicitnu realističnu realnost. I također nas oplemenjuje sposobnošću da prepoznajemo prisustvo Boga u našem životu svakodnevno, ne kao ponovno, ne kao filozofsko-teološki koncept, ne kao religijsko uvjerenje, ideologija ili što god već. I ono što je izuzetno važno da, iako je izvorna ideja akademije, kao što sam rekao, namijenjena stjecanju tog znanja, nerijetko se srećemo s tim da različite znanstvene discipline se trude objasniti postanak svijeta ili čovjeka ili života možda čak svjesnim zanemarivanjem mogućnosti da bi zapravo i ideja o postojanju Boga imala smisla. Taj dio je isključen i nerijetko znanstvenici koji u svoje istraživačke radove uključuju pojam božanskog ili Boga se nazivaju kreacionisti. Što znači, to je nekakav, možemo reći, pežorativni oblik kojim se mainstream znanstvenici odnose prema kolegama koji uključuju
teološki koncept ili ideju da možda postoji i neko duhovno porijeklo. Kad govorimo o vedskom znanju, vedsko znanje počiva na počelu da je zapravo Bog izvor svega. I u tom smislu kad govorimo o toj vrsti znanja, onda govorimo o deduktivnom znanju, točnije znanju koje ima, koje je apaurušeja, što znači božanskog izvora, nije ljudska kreacija, nije skup ideja, teorija koje pokušavamo dokazati da imaju smisla, već je cijeli sustav od uvijek postoji i deduktivnim putem kroz učeničko nasljeđe je dostupan svakom čovjeku. I tada usvajajući to znanje i primjenjujući ga, mi potvrđujemo da su unaprijed predstavljeni aksiomi točni. Dok u materijalnom kontekstu ili materialističkom kontekstu znanosti bavimo se zapravo induktivnim znanjem, točnije induktivnim metodama, točnije metodom pokušaja i pogreške. Što je puno prirodnije za put gijana joge, gdje čovjek dubokom analizama, proučavanjima, sistematskim promatranjem života, svijeta, usporedbama postupno dokazuje svoje duhovno porijeklo. Deduktivni put je da jednostavno aksiomatski prihvatimo da mi smo duhovno biće i onda kroz različite analogije i metode logički stječemo razumijevanje na koji način smo mi duhovno biće različito tijela. I onda također određenim duhovnim disciplinama i vježbama stječemo vlastito iskustvo kako smo mi duhovno biće, točnije iskustvo da se razlikujemo od tijela. I neki od vas ste bili na mnogim od ovih predavanja i posebno u yoga školi kada diskutiramo o filozofiji joge, onda uvijek počinjemo objašnjavati taj koncept da mi nismo čovjek s dušom, već smo duša u ljudskom tijelu. Drugačiji je koncept. To znači, naš duhovni identitet se razlikuje od našeg socijalnog identiteta. Socijalni identitet je identitet koji je povezan sa tijelom koje nastanjujemo, a tijelo se pokreće upravo zbog prisustva božanske iskre. I ta božanska iskra se na sanskritu naziva atma. I uz atmu u tijelu svakog živog bića je prisutna i paramatma. To znači, paramatma je naziv, prevoditelji su preveli to kao nadduša. Prabhupada je sa sanskrita paramatma preveo na engleski kao super soul. Super duša. Što znači da je to zapravo božansko očitovanje u svim živim bićima. To znači sljedeće. Mi smo božanska iskra koja je vječna, puna znanja i blaženstva, ali smo vječno odvojeni dio Boga. Znači, imamo vječno odvojeni identitet. Ono što nas povezuje, odnosno ono što čini jogu između nas i našeg duhovnog izvora, su upravo ove tri načelne discipline. Karma yoga, bhakti yoga ili gyana yoga. I kada osoba dostigne svjesnost u kojoj živi život ljubavne predanosti prema Bogu, to znači da je upoznala Boga, jer ne može biti ljubavi i ljubavne predanosti ako nema odnosa s osobom i poznavanja osobe. I to znači da tada u toj ljubavnoj predanosti živo biće i Bog postoji jedno, kao i u realnom životu, kada dvije duše postanu jedna duša u ljubavnoj predanosti, kada postoji toliko snažna veza između dvije osobe da su praktično kao jedna duša. To znači da su dostigli jedinstvo u zajedničkom interesu, možemo reći da je ljubav najmoćniji interes koji povezuje živa bića. Koliko god postojali i drugi interesi, a naš socijalni identitet povezan dakle sa tijelom i ulogama koje igramo ili koje živimo kroz medij tijela, je nešto što najčešće doživljavamo kao našu osobnost. Ali taj identitet je privremen. On traje toliko vremena koliko mi egzistiramo u tijelu.
i čak se mijenja kroz boravak u jednom životu, u tijelu. Dakle, mi smo beba, dječak ili djevojčica, mladić, djevojka, muškarac, žena srednjih godina, muškarac, žena poznih godina, starac, starica. I čak se fizički mijenja naše tijelo. Svi imate fotografije od fotoalbume od tog nekog perioda kad ste dobili ovo tijelo i možete vidjeti kako se mijenja izgled tijela i također se mijenjaju različite uloge. Međutim, naša osobnost, ono što mi stvarno jesmo, živo biće, to uvijek ostaje. I to jednako tako nastavlja egzistirati i kada naše tijelo prestane postojati. I postoji danas, i o tome smo puno pričali, danas postoje čak i znanstvene institucije koje se bave proučavanjem teme karme i reinkarnacije, posebno reinkarnacije, prošli životi i tako dalje, gdje se ljudi živo sjećaju svojih prošlih iskustava i nikako to nisu mogli naučiti od nekud. I to je sve više i više dokumentirano. Dakle, postoje katedre na obrazovnim institucijama koje se bave detaljno proučavanjem tih tema. U Vedama to postoji od uvijek. I naravno ono što je meni najzanimljivije kao fenomenološki, kao način da objasnim kako nije teško razumjeti da se mi razlikujemo od tijela, osim ovog primjera da se naše tijelo mijenja, ali mi i dalje zadržavamo osjećaj osobnosti koji transcendira tjelesnost. Dakle, mi smo osoba i u tijelu bebe, i u tijelu dječaka, djevojčice, i u tijelu mladića, djevojke, muškarca, žene, srednjih godina i starce, starice, ali tijelo se promijenilo. Dakle, ako je naš identitet tijelo, onda bi se promjenom tijela trebao mijenjati naš identitet. Druga stvar koja je lako razumljiva jest da iako je prirodno za svako živo biće koje se rodi da će umrijeti, tu prirodnu posljedicu rađanja koju nazivamo smrt, ne možemo se pomiriti s njom i ne možemo je prihvatiti. Imamo otpor prema umiranju. Osim ako vam je život takva patnja i toliko dugo živite da vam je više pun kufar života. Ali načelno, iako je jasno da svako ko se rodi mora umrijeti, kad god dođe trenutak smrti, to je nešto što ne prihvaćamo tako lako. Zašto? Zato što identificirajući se s tijelom, mi mislimo da smo tijelo i prestankom postojanja tijela imamo otpor od prestanka vlastitog postojanja koje nije prirodno. Jer smo vječni, atma je vječna. I to je logika koju je jako lako razumjeti. E sad, ova tema o kojoj danas govorimo počiva na već stečenom preliminarnom znanju o tome da smo duhovno biće. I da kao duhovno biće u ljudskom tijelu ili bilo kojem drugom tijelu imamo mogućnost povezati se sa svojim božanskim izvorom i dostići tu razinu svjesnosti koja nam omogućava da sebe vidimo kao duhovno biće i da živimo kao duhovno biće. Da živimo osim ovog realnog života i onaj nadrealni život, možemo to tako reći. Međutim, vidjet ćemo da, s obzirom da je ideja ljubavne predanosti temeljena na potpunoj apsorpciji umom i osjećajima na objekt ljubavi, u ovom slučaju to je Bog, Krišna objašnjava sebe upravo iz perspektive uvjetovanosti ljudskog bića tjelesnošću kako bi kroz medij osjetilne realnosti, dakle mi realnost doživljavamo kroz instrumente osjetila, kako bi kroz te instrumente najprije naučili prepoznati njegovu prisutnost i onda kako bismo spoznali njegovu transcendentalnu osobnost koja nadilazi tjelesni koncept. Stoga Krišna zapravo govori o svojim očitovanjima u materijalnoj kreaciji za početak. I
Možemo krenuti. Ovo je uvod. Svevišnja božanska osoba reče: počuj sada, o pritin sine, kako me slijeđenjem procesa joge, potpuno svjestan mene, uma privržena meni, možeš potpuno spoznati oslobođen sumnji. Prabhupada piše. U prethodnom poglavlju Bhagavad Gita, pardon, zamaglilo mi se. U sedmom poglavlju Bhagavad Gita biti će potpuno opisana priroda svjesnosti Krišne, odnosno svjesnosti Boga. Krišna znači onaj koji privlači sva živa bića. I on je pun svega obilja i u ovom će poglavlju biti opisano kako očituje ta obilja. Krišna će opisati četiri vrste sretnih ljudi koji mu postaju privrženi i četiri vrste nesretnih ljudi koji ga nikada ne prihvaćaju. U prvih šest poglavlja Bhagavad Gita živo je biće bilo opisano kao nematerijalna duhovna duša koja različitim vrstama joge može dostići samo spoznaju, dakle spoznaju sebe kao duhovnog bića. Na kraju šestog poglavlja bilo je objašnjeno da je postojana usredotočenost uma na Krišnu ili drugim riječima svjesnost Krišne najviši oblik joge. Apsolutna istina može se u potpunosti spoznati jedino usredotočivanjem uma na Krišnu ni na koji drugi način. Spoznaja neosobnog brahmadžotija ili lokalizirane paramatme, neosobni brahmadžoti znači sveukupnost očitovanja božanske energije, to znači očitovanje sveg što postoji. Ne samo u kontekstu onog što je nama dostupno kroz mediju osjetila, već i materijalna kreacija o kojoj saznajemo od iz satelita, teleskopa i različitih drugih instrumentarija. Dakle, sveukupno očitovanje materijalne kreacije i duhovne kreacije je, dakle, fizičke i metafizičke realnosti je sadržano u Brahmadžotiju. Dakle, Brahmadžotija je sveukupna energija sveg postojanja i uključuje sve. Dakle, sva živa bića, sve je uključeno u Brahmadžotiju. Evo ga. Potpuno znanstveno znanje je Krišna. I onome tko je svjestan Krišne, sve se razotkriva. U potpunoj svjesnosti Krišna osoba zna da je Krišna krajnje nepobitno znanje. Različite vrste joge samo su sredstva za postizanje cilja na putu svjesnosti Krišne. Onaj tko se izravno posveti svjesnosti Krišne, samim tim stječe potpuno znanje o Brahmadžotiju i Paramatmi. Njegujući svjesnost Krišne, shvaća sve u potpunosti. Apsolutna istina, živa bića, materijalna priroda i njihovo očitovanje. Sve to je zapravo spoznaja apsolutne istine. Još jednom. Onaj tko se izravno posveti svjesnosti Krišne, samim tim stječe potpuno znanje o Brahmadžoti i Paramatmi. Njegujući svjesnost Krišne, shvaća sve u potpunosti. Apsolutnu istinu, živa bića, materijalnu prirodu i njihovo očitovanje. Stoga trebamo početi primjenjivati jogu u skladu s uputama koje je Krišna dao u posljednjem stihu šestog, tekstu šestog poglavlja. Um možemo usredotočiti na Krišnu svevišnjeg propisanim djelatnostima ljubavne predanosti u devet različitih formi ili oblika, od kojih je šravanam, odnosno slušanje, prvi i najvažniji. Gospodin zato kaže Arđuni: tat črinu, počuj me. To je sanskrit, tat črinu. Nitko ne može biti veći autoritet od Krišne, zato osoba koja sluša njegove riječi stječe najveću priliku za dostizanje savršene svjesnosti Krišne. Znanje moramo primiti od samog Boga ili od njegovog predstavnika, a ne od Skorajevića ponosnih na svoju akademsku naobrazbu koji ne razumiju ovo znanje. Proces razumijevanja Krišne, svevišnje božanske osobe, apsolutne istine, opisan je u drugom poglavlju prvog pjevanja Šrimad Bhagavatama. I sad je citat: Šrimatam Svakata Krišna i tako dalje. Slušanjem vedskih spisa koji govore o Krišni ili Bhagavad Gita koji je izgovorio sam Krišna, pobožno je djelo. Dakle, to je statement, izjava. Slušanje o ovim temama je pobožno djelo. Zašto je to bitno? Što to znači pobožno djelo? Sad će biti dalje objašnjeno. Gospodin Krišna koji prebiva u srcu svih živih bića djeluje kao najdobrohotniji prijatelj i pročišćava
baktu koji neprekidno sluša o njemu. Na taj način bakta prirodno razvija svoje uspavano transcendentalno znanje. Slušajući Bhagavad Gitu, Bhagavatam ili bakte osobe koji otjelovljuju to znanje, koji govore o Krišni, posvećuje se ljubavnoj predanosti gospodinu sa sve većom odlučnošću. Napredujući u tom procesu ljubavne predanosti, oslobađa se utjecaja gune strasti i neznanja, a materijalna požuda i pohlepa postupno nestaju. Pročišćen od tih nečistoća ostaje postojano utemeljen na razini čiste vrline, koja se naziva Višuddhasattva. Nalazi nadahnuće u djelatnostima ljubavnog služenja i savršeno shvaća nauku Bogu. Tako bhakti yoga presjeca čvrsti čvor materijalne privlačnosti i vezanosti i omogućuje mu da se odmah uzdigne na razinu asamšajam samagrama, što znači razumijevanja vrhovne apsolutne istine božanske osobe. Bhagavad Purana 1.2.17-21. Nauku o Krišni možemo shvatiti jedino slušanjem Krišne ili o Krišni ili slušanjem o Krišni od njegovog predstavnika vjerodostojnog bakte koji živi život svjesnosti Krišne. Sada ću ti u potpunosti objasniti ovo znanje koje obuhvaća znanje o pojavnom svijetu, božanskoj prirodi i božanskoj prirodi. Kada ga shvatiš, ništa ti više neće preostati da saznaš. Vedanta Krit, Veda Vit ili Veda Vit, Vedanta Krit. Veda Anta znači kraj naobrazbe Vedanta Sutra objašnjava da kraj naobrazbe je zapravo spoznaja Boga. E sad, naravno, kad govorimo o ovim temama, terminološki, kako je ovdje objašnjeno, to ne isključuje činjenicu da druge duhovne tradicije koje postoje u ljudskom društvu nisu vjerodostojni procesi ili metode dostizanja spoznaje Boga. Znači, Bog nije ograničen na neku kategoriju. Dakle, Bog je univerzalan, apsolutni, kako bih ga nazvao, monarh ili ljubavnik ili najdobrohotniji prijatelj svih živih bića. I svaka osoba koja iskreno traga za Bogom će sigurno doći do Boga. Dakle, Bog u konačnici nije ograničen čak niti na knjige znanja. Odnosno, njegova spoznaja nije ograničena na knjige znanja. Jer ovdje je objašnjeno da Krišna, odnosno Bog, prebiva u srcu svakog živog bića kao nadduša. U kršćanskoj tradiciji to je Duh Sveti. Pojam Duh Sveti je upravo taj pojam koji definira očitovanje božanske prisutnosti svugdje, u svakom živom biću. I kada osoba iskreno, u poniznom stanju uma, traga, kao što Isus Krist kaže, pitajte i saznaćete, kucajte, otvorit će vam se, pitajte, saznaćete, tražite, dobit ćete. Dakle, to su sinonimi koji objašnjavaju da kada postoji iskrena potraga za znanjem, to znanje biva razotkriveno. Dakle, kao što visoko obrazovanje u sekularnom svijetu nije obavezno, ovo obrazovanje isto nije obavezno. Dakle, to je zapravo slobodna volja živog bića koje želi istraživati. Ali kad, kao što je ovdje objašnjeno, kada, i sad ćemo dalje čitati, kada upoznajemo duhovnu znanost koja zapravo jako jasno i jednoznačno objašnjava kako početi primjećivati Boga i kako spoznati sebe kao duhovno biće koje zapravo ima vječan odnos s Bogom, onda iskustvo koje slijedi iz tog je toliko prekrasno da ne postoji ništa što se može usporediti s tim. I u konačnici ono što je zajedničko svakom živom biću je potraga za zadovoljstvom. I puko preživljavanje, naravno, je zajedničko svakom. Borba za opstanak je također zajednička svakom živom biću. Znači, to je jedan aspekt koji je zajednički svakom živom biću. Jedenje, spavanje, branje, razmnožavanje. Ali potraga za zadovoljstvom, potraga za srećom, potraga za ljubavlju, odnosno sreća i zadovoljstvo se ostvaruje kroz ljubav,
je univerzalna potreba svakog živog bića. I u nedostatku duhovnog znanja mi tu potrebu zapravo zamjenjujemo ili pokušavamo ostvariti kroz krivu strategiju, a to je osjetilna ugoda. Osjetilna ugoda je kompenzacija. Dakle, to je kompenzacija koju mi pokušavamo dostići zadovoljstvo. I puno puta sam to objašnjavao, da potreba za zadovoljstvom je trajna duhovna potreba duhovnog bića. Osjetilna ugoda je doživljaj zadovoljstva na tjelesnoj razini kroz instrumentarij osjetila. S obzirom da je zadovoljstvo duhovna potreba, a osjetilna ugoda je materijalno iskustvo nikad ne može zadovoljiti tu trajnu duhovnu potrebu. To je jednostavno tako. To je prirodni slijed. I zanimljivo je da kroz povijest, što god ljudi činili, uvijek se radi o borbi za preživljavanje i usput pokušaju da pronađemo sreću. To je nešto što je zajedničko svakom čovjeku od pamtivijeka. I povijest nam također pokazuje da koliko god napora uložili u ostvarenje sreće na osjetilnoj razini, a za što nam je potrebna što veća količina zapravo moći i posjeda i kontrole, mogućnosti kontroliranja. Koliko god imali mogućnosti kontrole i moći u obliku utjecaja, u obliku novca, u obliku što god je moć, ljepote, znanja, u konačnici, dok god ne otkrijemo duhovnu strategiju za dostizanje zadovoljstva, nažalost, naša potraga za zadovoljstvom uvijek je neuslišena, nezadovoljena. Jer je poanta da je zadovoljstvo ontološka potreba duše, ananda, sat čit ananda. Sat znači vječno postojanje, čit znači potpuno probuđena svjesnost o sebi, svijetu, svom porijeklu i ananda znači zadovoljstvo. Ananda ili narastajuće zadovoljstvo je ostvarivo kada se povežemo sa izvorom sveg zadovoljstva, to je Bog. U nedostatku tog iskustva mi pokušavamo dostići zadovoljstvo kroz indirektnu interakciju sa očitovanjima božanske moći, a to je sve što nas okružuje. To je jako, jako zanimljivo kako to funkcionira. I također, već smo ranije čitali u drugom i trećem poglavlju Bhagavad Gita, da kada se to zadovoljstvo ne ostvari, događaju se različite vrste psiholoških poremećaja, možemo ih nazvati, ili postajemo ogorčeni, ili tužni, depresivni, razočarani. To su uglavnom psihološki poremećaji gdje sami sebe oštećujemo, ali nerijetko psihološki poremećaji oštećuju druge također, jer mogu postati ljutnja, frustracija, ljutnja, mržnja, ludilo i tako dalje. Dakle, sve te manifestacije psiholoških poremećaja su zapravo nedostatak duhovnog znanja. Potreba da eksploatiramo svijet. Dao sam primjer. Prabhupada je šetao sa svojim učenicima često i kao dio tjelovježbe, ali korisne tjelovježbe gdje bi prezentirao neke duhovne poante i komunicirao, podučavao učenike. I jednom prilikom u Francuskoj na projektu samodostatne farmske zajednice je sjeo pod drvo i zamolio jednog učenika da pjeva Hare Krishna. Ja sam danas s prijateljem Igorom kruzirao po ulicama Zagreba i pjevali smo Hare Krishna. I Prabhupada je nakon nekog vremena prekinuo kirtan i rekao: "O, tako lijepo. Jednostavno sjednete pod drvo, pjevate i sretni ste. I ne treba vam ništa." Ali, u nedostatku tog iskustva, treba nam zapravo užasno puno. Ne samo kuća ili stan,
ne samo jedan auto, nego dva, tri ili četiri auta, ne samo jedan mobitel, dva, tri mobitela, vila, jahta, što više obilja, što više obilja. Zašto je to obilje potrebno? Malo kompenziramo. Zato što je želj za zadovoljstvom neutaživa. Koliko god mi osjetilne ugode sebi pružili, treba nam još, još, još. Tako nastaje pohlepa, tako nastaje prirodno ljubomora i zavist na one koji imaju više nego mi, jer mi mislimo, a on ima, kako on sigurno uživa jer on ima. I tako dalje. I onda nerijetko se događa tako intenzivan poremećaj da u želji za zadovoljstvom, jer je to užasno moćna energija, užasno moć, to je najsuštinska potreba, u nedostatku zadovoljstva postajemo nerijetko perverzni i često govorimo o tome. Onda imamo problem seksualnog groblja, ekonomskog groblja, djeca, žene, milijuni godišnje su u fluktuaciji prometa roba, ponude i potražnje. Jer to je proizvod, to nije živo biće, nego to je proizvod kojim ja zadovoljavam svoju žudnju, želju i tako dalje. I to je suludo, zar ne? Ali to je realnost. Evo, nedavno sam gledao dokumentarac po analizi otpadnih voda, su analizirali koji promet kokaina i različitih narkotika u Zagrebu. Prestrašno. Prestrašno. Zašto? Stimulans, stalni poticaj, stimulans, nešto što me stimulira za zadovoljstvo, a zapravo je to sve u nama. Znači, to je tu. I kad čovjek kroz stjecanje znanja spozna sebe kao duhovno biće i zna da može sjest, izazivati ime Boga i biti odmah u društvu Boga, jer u transcendentalnom duhovnom smislu Bog je apsolutan, stoga njegovo ime i on se ne razlikuju. Njegove odlike i on se ne razlikuju. I cijela metoda zapravo slušanja o Krišni ili slušanja Krišnih imena u formi mantra meditacije je zapravo druženje s Bogom kroz med i zvuka. I to je najmoćniji čimbenik transformacije naše svjesnosti, odnosno ovdje, kao što je ovdje rečeno, buđenja uspavanog znanja i uspavane ljubavi prema Bogu koja već postoji u nama. Jer mi kao duhovno biće smo, ne možemo biti ateisti. Samo na mentalnoj razini, odnosno u prekrivenosti svjesnosti, mi se možemo nazivati ateistima. Ali živo biće je duhovna kategorija i stoga je neodvojivi dio Boga zauvijek. I duhovno znanje zapravo služi tome kako bismo došli do te spoznaje. I ovdje je Krišna jako lijepo objasnio Arđuni. Sada ću ti u potpunosti objasniti ovo znanje koje obuhvaća znanje o pojavnom svijetu, dakle fizičkoj realnosti i božanskoj prirodi, odnosno metafizičkoj realnosti. Potpuno znanje obuhvaća znanje o pojavnom svijetu, duhu koji stoji iza njega i njihovu izvoru. To je transcendentalno znanje. Gospodin želi objasniti taj sustav znanja Arđuni zato što je njegov povjerljivi bakta i prijatelj. To objasnio na početku četvrtog poglavlja i sada ponovno potvrđuje potpuno znanje može steći samo gospodinu bakta u učeničkom nasljeđu koji potječe od samog gospodina. Stoga, svojom inteligencijom trebamo shvatiti izvor sveg znanja koji je uzrok svih uzroka i jedini predmet meditacije u svim vrstama joge. Kada spoznamo uzrok svih uzroka, spoznat ćemo sve što se može spoznati i ništa nam neće ostati nepoznato. U Vedama Mundaka Upanišada 1.3 rečeno je Kasmin Bhagavo Vigyate Sarvam Idam Vigyatam Bhavati. To je potvrda ove izjave. Ja mogu prevesti neke riječi. Bhagavato Vigyate, dakle Vigyate znači spoznato znanje o Bhagavatu, o duhovnom. Sarvam znači sve. Idam Vigyatam Bhavati, valjda znači dostizanje potpunosti sveg znanja, nešto tako. Uglavnom, ono što je rečeno u rečenici ranije, Prabhupada potvrđuje izjavom iz Mundaka Upanišade. Također je važno reći da ponekad ljudi kažu, a to su njegovi komentari.
Poanta je da uloga učitelja je da objasni izvorni tekst u pravilnom kontekstu da ga možemo razumjeti. Kada bismo čitali samo izvorne tekstove, dakle ovdje je izvorni tekst koji Krišna izgovara na sanskritu i postoji prijevod riječ po riječ, odnosno latinska transliteracija teksta, kako se to izgovara na našem, kako se to kaže, u našoj vokalnoj ekspresiji. Zatim cjelokupni prijevod tog izvornog teksta i komentar. Komentar je zapravo analitička studija duhovnog učitelja o kojem Prabhupada ovdje piše u komentaru, koji dolazi kroz učeničko nasljeđe. Dakle, učitelja koji je također učenik. Dakle, kad netko postane učitelj, on ne prestaje biti učenik. On i dalje ima svog učitelja i dalje je zapravo prikopčan. Upravo to je kvalifikacija učitelja, da je učenik. Dakle, prvoklasni učenik postaje učitelj. Ako netko nije prvoklasni učenik, jednostavno ne može biti niti učitelj. I kad počne djelovati kao učitelj, on ne prestaje biti učenik. Dakle, taj proces stalno postoji. Kao što postoji, ne znam, filozofski fakultet, katedra za to, kao što postoji, ne znam, PMF, pa katedra za fiziku, biologiju, kemiju, što god već. Dakle, to su vjerodostojne, ili ekonomski fakultet sa kojim katedrama, sve raznim. Management, krizni management, turistički management, svašta nešto. To su vjerodostojne obrazovne institucije u kojima osoba stječe znanje o određenom specifičnom području znanja i djelovanja. Guru Parampara, učeničko nasljeđe, je vjerodostojna obrazovna institucija koja prenosi duhovno znanje. I postoji, osim što se čovjek treba željeti to znanje i upisati se, za bilo koji faks morate proći prijemni. Je li tako? I morate polagati ispite. Isto tako ovdje, prijemni je da čovjek zapravo usvoji određene vrijednosti, određeni sustav vrijednosti, da razumije koji unutarnji stav mora imati ako želi da mu znanje bude razotkriveno. Jer jedan aspekt znanja stječemo intelektualnim putem. Dakle, vi slušate i procesuirate, inteligencijom procesuirate informacije i slažete si u pojmove, u slike, u ideje, koncepte, a jedan dio znanja primate na razini srčane čakre, možemo to tako reći. I nekad se dogodi da imamo iskustvo da nam je predavanje bilo super, ali da zapravo se baš ne sjećamo koje su to bile poante, da ih možemo tek tako lako interpretirati. I to nije strašno veliki problem. Super je ako netko zapisuje, ili danas imamo ove uređaje pa lako snimimo sve, pa onda možemo preslušavati ponovo. Ili ako nas nešto baš potakne i onda zapišemo i promislimo o tome i proanaliziramo ili proučimo dublje. Ali je poanta da na razini srčane čakre, možemo to tako reći, se događa također prenos duhovnog znanja kroz transformativni proces, gdje se mijenja zapravo naša svjesnost u jednom aspektu na svjesnoj razini, u jednom aspektu na potpuno podsvjesnom, odnosno nesvjesnom dijelu. Na svjesnoj razini čujete neku informaciju i da on ima skroz smisla i da on je blind spot, slijepa točka. Ovo je problem na kojem moram poraditi, ulažemo svjestan napor, a jedan veći dio se događa na potpuno podsvjesnoj razini. Jer pričamo o duhovnim temama s kojima duša, znači ne samo intelekt i um, već duša dolazi u dodir i događa se proces transformacije nad kojim mi nemamo čak kontrolu. I u jednom trenutku počnete doživljavati iskustva da osjećate nešto toliko snažno i intuitivno i čvrsto, kao čvrsto uvjerenje da to je tako. Ili čak u komunikaciji komunicirate neke istine,
na način bez da ste ih intelektualno posložili i reproducirali, nego jednostavno dođu kao prirodni izričaj duše, možemo to tako reći. I to je zanimljiv fenomen. Recimo, kad držim predavanja i pripremim predavanja, postoji određena struktura, koncept koji znam da vam želim prenijeti i znam zašto je to važno i znam zašto vam te želim prenijeti, a jedan dio uvijek puštam slobodno nadahnuću. Jer to je zapravo, kako bih to rekao, Dar više. Ne samo dar više, nego to je u onoj mjeri u kojoj ja ne blokiram, u toj mjeri Krišna komunicira. Ja dijelim kao instrument, zapravo. Naravno da moram pripremiti predavanje i znati točno što vam želim reći i kako, ali jedan dio dolazi na taj način. I taj dio je često vrijedniji od ovog koji sam ja pripremio. Iako taj dio koji sam ja pripremio također u kontekstu učeničkog nasljeđa i znanje koje ja kao učenik primam. To je jako važno i promatrajte to, zato što je to prekrasno iskustvo gdje doživljavate Krišnu prisutnost u vašem životu. U konačnici, na kraju ove knjige, Krišna kaže, oni koji proučavaju ovaj razgovor, Arjuna, između tebe i mene, obožavaju me svojom inteligencijom. Krišna kaže tako. Ok, vraćamo se na tekst. Od mnogo tisuća ljudi, tek jedan se trudi da dostigne savršenstvo znanja, a od onih koji su dostigli savršenstvo, tek jedan može spoznati istinu o meni. Postoje različite vrste ljudi. Od mnogo tisuća ljudi, jednoga može zanimati transcendentalna spoznaja u dovoljnoj mjeri da pokuša shvatiti jastvo, tijelo i apsolutnu istinu. Ljudi su većinom zaokupljeni različitim životnim izazovima i nerijetko temeljnim aktivnostima koje zapravo nas ne razlikuju od drugih živih bića, a to su jedenje, spavanje, branjenje i razmnožavanje. Možda spavamo u Ikejinom krevetu, ne u jazbini kao, ne znam, kao neka životinja. Ili, ne znam, možda se hranimo iz nekog porculanskog posuđa, ne ono u prirodi ko medo koji si uzme pljen ili nešto, ali zapravo ista aktivnost. Transcendentalno znanje ne zanima gotovo nikog. Prvi 6 poglavlja Bhagavad Gita namijenjeno je onima koje zanima transcendentalno znanje o jastvu. Vrhovnom jastvu i procesu spoznaje putem gyana joge, dhyana joge i razlučivanja jastva od materije. Gyana joga je njegovanje znanja, dhyana joga je meditacija, odnosno duboko usredotočenje uma na objekt naše meditacije. U ovom slučaju to bi trebao biti izvor svih izvora ili uzrok svih uzroka, odnosno Bog. No Krišnu mogu shvatiti isključivo osobe svjesne Krišne. Drugi transcendentalisti mogu spoznati neosobni Brahman, jer je lakše spoznati neosobni Brahman nego Krišnu. Krišna je vrhovna osoba, ali je istodobno iznad dosega znanja o Brahmanu i Paramatmi. Jogi i gyaniji bivaju zbunjeni u pokušaju shvaćanja Krišne. Premda je najveći od svih impersonalista Sripada Shankaracharya, dakle lider impersonalne škole duhovnog shvaćanja, priznao je u svom tumačenju Gite da je Krišna svevišnja božanska osoba. Njegovi sljedbenici ne prihvaćaju Krišnu kao takva, jer je Krišna vrlo teško shvatljiv čak i onima koji su spoznali neosobni Brahman. Krišna je svevišnja božanska osoba, uzrok svih uzroka, prvobitni gospodin, Govinda, Ishvara Parama Krišna, Sachitananda Vigraha, Anadi Radir Govinda, Sarvakarana Karanam. To je peti tekst, odnosno prvi tekst petog poglavlja Brahma Samhite. Ljudi koji nisu bakte, teško ga mogu shvatiti, iako izjavljuju da je put bakti predanog služenja vrlo lak. Nažalost, ne mogu ga slijediti. Ako je put bakti tako lak kao što mnogi tvrde, zašto onda prihvaćaju teži put? U stvari, put bakti nije lak.
Takozvani put bhakti koji slijede neovlaštene osobe bez znanja o bhakti može biti lak. No kada se istinski slijedi po pravilima i propisima, spekulativni učenjaci i filozofi odstupaju od njega i padaju s tog puta. Šrila Rupa Gosvami piše u svom Bhakti Rasamrita Sindhu: Shruti Smriti Puranadi Pancharatra Vidim Vina Akantiki Harer Bhaktir Upatyaiva Kalpate. Sam dobro pročitao džanima. On to zna na pamet. Predano služenje gospodina koje se ne temelji na ovlaštenim knjigama duhovnog znanja, vedskim spisima kao što su Upanišade, Purane i Narada Pancharatra, predstavljaju samo nepotrebno uznemirenje u društvu. Impersonalist koji je spoznao Brahman ili jogi koji je spoznao naddušu Paramatmu, ne može nužno lako shvatiti Krišnu, svevišnju božansku osobu, kao sina majke Jašode ili vozača Arđuna ili bojnih kola. Čak su i veliki polubogovi kad-kada zbunjeni kada je u pitanju Krišna. Nitko me ne poznaje takva kakav jesam, kaže gospodin. Ako ga netko spoznaje, Samahatma Sudurloba, takva je velika duša vrlo rijetka. Onaj tko ne služi gospodina s predanošću i ljubavlju, nažalost, ne može shvatiti njegovu pravu prirodu. Čak ni ako je veliki učenjak ili filozof. Samo čisti bakte mogu u izvjesnoj mjeri shvatiti nepojmljive transcendentalne odlike Krišne, uzroka svih uzroka, u njegovoj svemoći i obilju, u njegovu bogatstvu, slavi, snazi, ljepoti, znanju i odricanju, jer je Krišna naklonjen svojim baktama. On je posljednja riječ u spoznaji Brahmana i samo bakte mogu spoznati njegovu pravu prirodu. Zato je rečeno, nitko ne može shvatiti Krišnu tupim materijalnim osjetilima. On se razotkriva baktama koje ga transcendentalno služe s ljubavlju, zadovoljan njihovom ljubavnom predanošću. Ovo je jako zahtjevna tema koja zahtjeva posebno predavanje. I možda u nekom od serijala Urbani Mistik obradimo samo ovu temu. Ja ću sad samo kratko objasniti o čemu se ovdje radi. Nažalost, uvjetovanošću tjelesnim poimanjem života, mi čak i duhovnost pokušavamo shvatiti kroz medije osjetila, odnosno antropomorfistički, kroz vlastito iskustvo. Transcendencija znači da transcendira naše osjetilno iskustvo. I stoga ne postoji način da osjetilno spoznamo duhovno. Međutim, ljubavna predanost Bogu je način na koji živo biće privlači pozornost Boga i Bog se razotkriva živom biću. To je ključna poanta. I stoga cijeli proces stjecanja znanja i primjene određenih duhovnih vježbi se temelji na ideji da slušamo o Bogu, na taj način ga upoznajemo. Kako ga upoznajemo, razvijemo privrženost prema njemu. Možda se najčešće ta privrženost očituje kao zahvalnost ili kao nekoga nuće koje uopće ne možemo možda niti racionalizirati ili verbalizirati. Jednostavno smo dirnuti. I postupno kako njegujemo spoznaju i znanje o Bogu, sve više ga upoznajemo i ta privrženost, zahvalnost postaju duboko iskustvo ljubavne očaranosti. To možemo tako reći. Sam dobro rekao, Džani Vas, to je njegova tema. Biti očaran. Ne, pitam te zbog tog, nego da mi potražim tvoje odobrenje. To je tvoja tema. Biti očaran znači da kao kad sretnete osobu koja vas zadivi. Jednostavno sretnete osobu koja je toliko prekrasna, ne samo nužno fizički, to je prvi dojam, nego prekrasna kao osoba, prekrasnih manira, prekrasnih karakternih osobina i u konačnici ta prekrasnost se očituje kroz njeno djelovanje prema vama i prema drugima. Osoba koja djeluje požrtvovno, nesebično, koja je lišena tipične sebične egocentričnosti, koja je skroz prirodna za prosječnog čovjeka u ovom svijetu, već jednostavno jedna nadnaravna
posvećenost drugima. Takva osoba je definitivno očaravajuća. Možete se desiti osobu koja prekrasno izgleda, ali ako je sebični nitko koji misli samo na sebe, pa koja korist od tog što je lijepo izgleda? Nema nikakve koristi od toga, zar ne? Ali ako netko ima takve karakterne osobine, da je toliko požrtvovan, nesebičan prema drugima i posebno prema vama, prirodna reakcija da osjećate očaranost takvom osobom. Na isti način se događa očaranost Krišnom. I stoga Krišna sebe opisuje u ovom pogledu, počinje sebe opisivati kako bismo ga počeli primjećivati. I on je zapravo stalno tu. Kao što Andrić kaže, Bog toliko dobro šuti da se čini kao da ga nema. Zašto? Jer je nenametljiv u svojoj ljubavi. Znači, on je Atmarama, samozadovoljan. I iako je samozadovoljan, njegov najveći interes je zapravo razmjena ljubavi sa svakim živim bićem. Ne samo sa svakim od nas ovdje, nego sa svakim pojedinim živim bićem. Jer njegov kapacitet voljenja je neograničen. Mi smo ograničeni. Eventualno se možemo predati ljubavi jednoj osobi. Možda dvije, tri, ali ne previše. Osobe koje žive život nesebičnog služenja svijeta su dosegle neku vrlo visoku razinu ljubavi i osjećaju tu božansku ljubav prema drugim živim bićima, shvaćajući ih, doživljavajući ih, spoznajući ih kao djelićima Boga. I s obzirom da vole Boga, onda prirodno i vole druga živa bića. Ali takve osobe su isto vrlo rijetke, zar ne? I kad netko djeluje na takav način, svi to prepoznaju, wow, ovo je svetac. Ovu osobu kanoniziramo. Ova osoba je svetac. Dakle, kapacitet prosječnog čovjeka je ono, jedna, dvije osobe. I to zašto? Zato što te osobe doživljavamo kao prošireni dio nas. Ja, to je koncept ega. Ja, aham, ja, mameti, moje. Ono što je povezano sa mnom i zato to volim, jer to doživljavam kao moje. Moj muž, moja žena, moja djeca, our precious, moje auto, moja kuća. Dakle, ekspandirani ego zapravo. A to ja znači ja tijelo, ja um, misli, osjećaj i želje. Sve to je dio tog koncepta ja. I sve što spada u kategoriju onog što smo definirali kao moje, to nam je jako drago. Ali osoba koja je spoznala Boga i koja je oplemenjena tom neograničenom božanskom ljubavlju, ona doživljava sve kao svoje. Ali ne na sebičan način, nego na nesebičan način. I biti očaran takvom osobom nije uopće teško. I u principu, kroz stjecanje duhovnog znanja, kroz primjenu duhovnih vježbi, mi spoznajemo polako Boga i spoznavajući ga postajemo očarani. I kada smo očarani, prirodno želimo uzvratiti. Kad netko djeluje iz čista mira velikodušno prema vama, ako ste normalna osoba, ne možete biti ravnodušni prema tom. Imate potrebu osjećati zahvalnost i ako ne možete već uzvratiti, barem ono, wow, koja osoba. Zar ne? Ali ako imate mogućnost, želite uzvratiti na neki način. To je prirodno. I kad shvatimo, spoznamo koliko zapravo Bog čini za nas, a tiho šuti, diskretno, da uopće nismo svjesni da je prisutan, nego to pripisujemo razno raznim čudima, slučajnostima, prirodi, ne znam, za složit jedan običan stolac morate ići u školu, barem osnovnu i još 3 godine u srednju. Ok, možete biti samouki. Ali načelno, da biste stekli zvanje stolara, morate ići 3-4 godine još u srednju školu. Ali svijet, kreacija, sva čudesa, fantastična interakcija, to je slučajno nastalo. Ili nekom evolucijom iz amebe, nekako. Nekako se to dogodilo. Kroz milijune godina to se samo od sebe dogodilo. To je znanstveni zaključak porijekla života i svijeta. Naravno da karikiram malo, ali nije daleko od tog. Nije daleko od tog. Zašto? Zato što je osjetno nemoguće spoznati Boga. On je prikriven. Ali ta ljubavna predanost, kada
osoba zapravo počne njegovati kulturu nesebičnosti, život nesebičnosti. I počinje prepoznavati prisustvo Boga i razvija potrebu da djeluje za zadovoljstvo Boga. E, to je znanstvena disciplina koja otvara vrata Narnije, odnosno duhovne realnosti. Ona uđe u ormar i odjednom nova kreacija ispred vas. To zapravo tako funkcionira. I zapravo se radi o transformaciji svjesnosti. Znači, ista realnost koju vidimo sad, vidimo je kroz osjetila, odnosno doživljavamo je kroz osjetila, ali je interpretiramo u svjesnosti i slažemo određenu koncepciju kako ta realnost izgleda. I kada naša svjesnost postane produhovljena, točnije kada dostignemo stanje izvorne duhovne svjesnosti, onda zapravo vidimo duhovnim osjetilima realnost koja je drugačija od ove realnosti. I to je zapravo suština znanja. Ako vam se pojavi neko pitanje ili komentar, slobodno me prekinite. Ovako samo bi sad htio kratko još pročitati ovo i tu ćemo stati za danas. Krišna počinje opisivati svoje očitovanja. Zemlja, voda, vatra, zrak, eter, inteligencija, lažni ego. Kako to nazivamo? Panča Buta i Ašta Buta. Sanskrit. Su odvojene, moje su odvojene energije. Zemlja, voda, vatra, zrak, eter, inteligencija, ego. Od toga je sačinjeno naše tijelo. Sva tijela su sačinjena od toga. Cijela fizička realnost je sačinjena od toga. Zemlja, voda, vatra, zrak, eter su kao veliki elementi. Inteligencija su suptilni elementi koje nazivamo energija. I iz svakog pojedinog elementa, zemlja, voda, vatra, zrak, nastaju objekti osjetilnog opažanja i osjetila kroz koja percipiramo te objekte. Eter je najsuptilniji. Što nastaje u eteru? Zvuk i osjetilo sluha. Zrak. A što? Ne. Ne. Osjet. Zatim dalje, eter, zrak, voda, okus i osjetilo okusa. Vatra, objekti koje, vatra znači svjetlo. Kad je mrak, ništa ne vidite, svjetlo. I osjetilo za stjecanje, osjetilo vida. I zemlja, miris. I osjetilo mirisa. Inteligencija, ego su suptilni aspekti. Je centralno osjetilo, dakle imamo šest osjetila za stjecanje znanja, šest osjetila za djelovanje i je centralno osjetilo i je neograničeni hard disk na kojem su pohranjena sva iskustva koja kroz živote akumuliramo u interakciji osjetila sa predmetima osjetilnog opažanja. I svaki sljedeći put kad dođemo u interakciju sa objektom osjetilnog opažanja, aktivira se Google tražilica u umu kao proces misli. Aktiviraju se misli kojima se povezujemo to iskustvo sa prethodnim iskustvom, jer su zapravo sva ta iskustva pohranjena kao utisci. Nekad kažemo u podsvijesti. Dakle, to su utisci i inteligencija djeluje kao instrument koji razlučuje, koji diskriminira, razlučuje. Ovo je ispravno, ovo je neispravno, ovo je dobro, ovo je loše, ovo je, od ovog ću imati korist, od ovog neću imati korist. Ego je element, ili lažni ego, ahankar element, koji nam omogućava da kao utjelovanje na živo biće prisvojimo identitet tijela. I na taj način funkcionira cijela realnost i sve što nas okružuje je očitovanje tih elemenata
I to su Krišne odvojene materijalne energije. Ali o tome ćemo još sljedeći put. Hvala vam na pažnji koje ste mi poklonili, odnosno slušanje ovog znanja, i hvala vam na dragocenom vremenu koje ste odvojili za ovo druženje, ako ima neko pitanje ili komentar. Hoćeš Igor gledati, da li ima tamo, jer je meni teško ovdje scrollati. Pitanje, komentara, razmišljenje, ako imate. Ok. Hvala vam. Izvoli da me. Djane Vas, trebam tvoju pomoć. Koja je reakcija, koje je Hanumanovo djelovanje ga je dovelo u situaciju da izgubi svoje moći? To je priča iz Ramajane. Aha, okej. Tako da je on kad vidio sunce mislio nadanča išao to napast, to je među anđelskim bićima malo onako, i onda su mudraci rekli ok, bolje da zaboraviš koje moći imaš do trenutka kada će se nešto dogoditi specifično, onda će se sjetiti, kada službu za gospodina Rama Čandu bude treba napraviti, onda će se sjetiti ih moći, ali do tada će biti potpuno nesvjestan da ih ima. To ne znači da ih nema, nego ih je samo zaborav. Da, bio je zaborav. Evo, enciklopedija. Moja bih malo dinamična. Htjela sam ti se zahvaliti, ne znam da li se zaboravio da si nam dala domicu zadaću. Petra mi je poslala. Štreberica. Ja ti neću poslati, ali sam napravila i stvarno nekako mogu reći da sam imala malo izazovnu noć i malo izazovan dan. Hvala ti. Hvala ti. Mislim, to je zbog vas, ne zbog mene. ali je zapravo super je to, i baš mi je drago da si se sjetila. Neki su odmah rekli da neće. A možete mi na mail poslati? Da. A mislim, to ste zbog sebe radili primarno, ali ja bih volio pročitati vaše spoznaje. Pa ako želite, bilo bi mi jako drago. Pardon, ja bih htjela pitati, ako da, da, da. Vremena, znači, nekoliko puta si spomenuo da osobe koje imaju nekakve duhovne zalihe, da osjećaju tu neku zahvalnost. Sada me zanima da li mi možemo, ako nekom želimo pomoć, mehaničkim putem praktički izazvati kod nje, odnosno poticati da osvijesti zahvalnost u svom životu i na taj način da ta osoba može na neki način prizvati Boga, dobiti neku milost, ako me razumiješ. Da li to da funkcionira? Da, funkcionira, ali u onoj mjeri u kojoj imaš utjecaj na tu osobu. Jer najdjelotvorniji način utjecaja je vlastitim primjerom, ali nekad, čak i kad pokažeš primjerom, ljudi jednostavno ne, i onda to treba verbalizirati. Mislim, to je recimo jedna od mudrih izreka je da uvijek trebaš zaboraviti što su drugi loše učinili za tebe i što si ti dobro učinila za druge. Kao o tome treba biti uvijek u zaboravu. Jer ako živiš što su drugi loše učinili prema tebi, onda si ono, u energiji zamjeranja, boli i tako dalje. Ili ako razmišljaš o tome što ti činiš dobro za druge, onda lako možeš razviti taštinu. Postati sebeljubiva zbog tog. Ali ja u nekim situacijama kad
posebno kad me se traži konstantno da dajem nešto što ja možda čak i ne želim uvijek dati, onda si ja dajem za pravo ukazati kad vidim da postoji nedostatak zahvalnosti, onda verbaliziram to. Naš, za ovakve stvari moramo biti zahvalni, jer ako to ne učiniš, uvijek ćeš biti uvijek ćeš biti shortage, kako to prevodimo. Uvijek ćeš osjećati da ti manjka nešto. Poanta je da se izbalansiraš, ovisi što ti u tom Da. trenutku treba. Jer ako ne naučimo biti zahvalni, onda smo uvijek u energiji i raspoloženju da je nama nešto uskraćeno, da nemamo dovoljno. Uvijek smo u tom mentalnom obrascu i onda nam je takva realnost životna. Čim počnemo pokazivati zahvalnost i osjećati zahvalnost, a zahvalnost nije dovoljno da samo osjećamo, moramo je pokazati na neki način. Pokazivati zahvalnost, automatski se otvaraju vrata za novu milost, za nove blagoslove. Ako samo uzimamo, a ne dajemo, možda nismo u mogućnosti dati, ali ako barem osjećamo zahvalnost, to je užasno puno. Postoji priča o Krišni. Krišna je posjetio kraljevstvo Mitila. I u tom kraljevstvu su živjele dvije duše potpuno predane u ljubavi njemu. Jedan je bio kralj Mitila, koji je dočekao Krišnu kao boga. I služio ga svim obiljem. I postojao je Brahmana Šutadev, koji je bio toliko siromašan da jedino što je mogao ponuditi Krišni je ovakva slamnata prostirka s rupama i neka stara zahrđala čaša u kojoj mu je dao vodu. To je sve što je mogao dati. Ali on to dao sa potpunom ljubavlju. Svoj život je dao to. I za Krišnu je bilo jednako i ta čaša vode iz zahrđale čaše i svo obilje koje mu je ponudio kralj. Dakle, taj Šrutadev je izrazio svoju ljubav i zahvalnost kroz to što je imao. Ali emocija, na sanskritu bava, raspoloženje njegovog srca je sve ti dajem, dragi gospodine. I ta zahvalnost, taj osjećaj je nešto što kad djelujemo na takav način, to se može primijetiti. To ljudi, čak i ako je to samo gesta, ako je to samo riječ hvala, ali ta riječ je izgovorena sa dubokom zahvalnošću i ljubavlju i ona topi srce. Ona je toliko moćna i automatski otvara vrata za milosti i blagoslove u ogromnim količinama. I ponekad ja sebi dopuštam nekim ljudima reći, znaš, važno je da budeš zahvalan, ne zbog mene, zbog sebe. Jer ne možeš eksploatirati se, odnosno možeš, ali tvoj život će i dalje ostati jadan i bijedan i dalje ćeš se osjećati kao žrtva, kao neko ko je jadan, ko nema ništa, uvijek ćeš se tako osjećati. Čim počneš pokazivati zahvalnost, ti postaješ posjednik obilja. A obilje nije nužno toliko koliko imamo, nego sposobnost da dijelimo, da dajemo. To je tako. I u tom kontekstu, da, ako si u mogućnosti, u poziciji utjecaja, da možeš, da, jer to je ljubav. To znači da ti je stalo do te osobe, da želiš pomoći, da shvati da je to za njeno dobro, ne za tvoje dobro. Jer netko ko postane malo osviješten, njemu ne treba tuđa zahvalnost. I kad čini neki akt milosrđa, ne čini to zato da bi dobio nekakve hvalospjeve ili što god već i da se prije ovo kako je ovo, nego to čini zato što jednostavno voli, želi, zato što je razvio tu kulturu nesebičnosti, ali ta osoba shvaća da ova osoba od tog neće imati previše koristi, imat će trenutnu neku korist ako ne osvijesti da je važno da bude zahvalna. Tako da, to je važno. Ok, hvala.
Hvala vam još jednom i družimo se uz večeru. Dobit ćete plaću za slušanje. Platit ću vam što ste me slušali. Večeru. Srdačan pozdrav i vama koji nas pratite preko Facebooka. Hvala vam na vremenu koje ste odvojili za ovo druženje. Sutra se družimo u serijalu Urbani Mistik. Tema je, mislim da sam napisao, povijest ljubavi i nasilja. Srdačan pozdrav.